koji mi ipak nešto draži od Butkovića koji se nije sjećao kad je došao pred sud. Sjećate se te, ne sjećam se epizode. U ovom slučaju gospodin Butković bi se trebao prisjetiti kako je urgirao. U krajnjoj liniji crno na bijelo objavljeno je, faktograf je to itekako dokumentirao. I ono što mislim da se svatko od nas treba zapitati. Ako je samo iz jednog mobitela koji je došao u ruke državnog odvjetništva isturilo toliko prljavština i gadosti, kao što je iz mobitela Josipe Rimac, toliko lipote, toliko radosti, toliko oka moga, što je sa svim onim mobitelima koji još uvijek nisu dostupni hrvatskom pravosuđu? Zamislite da i ti mobiteli dođu u ruke nadležnih tijela, što bi sve onda postalo poznato hrvatskoj javnosti?